Prvi put u dugoj povijesti postojanja ratne luke Lora doplovili su brodovi ratne mornarice daleke Kine. U pitanju su 2 fregate i 1 opskrbni brod. Fregate pripadaju klasi najsuvremenijih ratnih brodova kojima je namjena krstarenje otvorenim morima, kao i zaštita interesa Kine na Tihom oceanu. Imaju vrlo naprednu konstrukciju sa smanjenim radarskim odrazom. Naoružani su protuzračnim i protubrodskim projektilima, a na krmi se nalazi i helikopterska platforma. Ovo je prvi put da borave na Mediteranu. Čast mi je što sam doveo kinesku mornaricu u posjet lijepoj Hrvatskoj. Iskreno zahvaljujem županu na gostoprimstvu. Ovo je prvi posjet kineske mornarice Hrvatskoj. Idućih dana predstavnici mornarica Kine i Hrvatske imat će niz sastanaka uključujući posjet našem brodu, kao i odlazak na nogometnu utakmicu. Mornare posebno veseli što će posjetiti splitsku kulturnu baštinu. U pratnji predstavnika kineske mornarice stigla je veleposlanica Narodne Republike Kine Deng Ying. Istaknula je dobru suradnju između Kine i Hrvatske, a posebno je suradnja dobra na lokalnoj razini kad je u pitanju Splitsko-dalmatinska županija. Župan Zlatko Ževrnja prisjetio se njenog zadnjeg posjeta županiji prije mjesec dana, kada je stigla u pratnji delegacije jedne kineske pokrajine. Evo ovdje i konkretno u našoj županiji imali smo ovih godinu dana 3 radna sastanka s gospođom veleposlanicom Republike Kine smještenom u Zagrebu, kao i sa predstavnicima pojedinih kineskih provincija. Evo prije 20 dana znači bila jedno jako izaslanstvo iz pokrajine Guangdong, to je i znači pokrajina u Kini koja ima najveći bruto društveni proizvod, koja ima nešto više od 90 milijuna stanovnika, koja je znači vrlo tehnološki razvijena. U Splitsko-dalmatinskoj županiji spremni su saslušati sve inicijative koje dolaze iz Kine, a tiču se gospodarskih pitanja, posebno energetike, specijalizirane brodogradnje, proizvodnje hrane i turizma. A veleposlanica je najavila još jedan posjet predstavnika jedne kineske pokrajine koji će iduće godine sa Splitsko-dalmatinskom županijom potpisati sporazum o suradnji. Evo i to je na ovom tragu dobrih odnosa i učestale komunikacije da će još jedna pokrajina doći posjetiti našu županiju i u tom prilikom ponovno ćemo prezentirati sve naše gospodarske potencijale od poduzetničkih zona, energetike, proizvodnje hrane, infrastrukture, ovdje naših luka, željeznice i svega ono što može doprinijeti našem bržem gospodarskom razvoju. Grupa kineskih brodova u Split je doplovila nakon velikih manevarskih vježbi s ruskom ratnom flotom na Mediteranu, a u pratnji je stiglo čak 700 kineskih mornara. To će povećati i onako visoku stopu dolazaka kineskih turista, koji su u prva 3 mjeseca ove godine zabilježili povećan broj dolazaka za 40% u odnosu na i onako rekordnu prošlu godinu. Bila je ovo jubilarna 20. dodjela priznanja najboljim učenicima i njihovim mentorima. Organizator svečanosti bio je aktiv ravnatelja ispostave Solin na čelu s predsjednikom Ivom Juričevićem. Domaćin ovogodišnje dodjele bila je osnovna škola Don Lovre Katić. 20 godina već imamo tradiciju nagrađivanja neuspješnih učenika, tako i ove godine. S radošću smo prionuli priređivanju ove dodjele i danas je 107 učenika dobilo nagradu u natjecanjima iz znanja i 10 nagrada u kategoriji sporta. Svake godine, dakle, nekako se brojka kreće od 100 do 150 nagrađenih. Dakle, ove godine je nekakav prosjek isto postignut i jako nas raduje da još uvijek imamo i snage i volje nastaviti sa ovom svečanosti koja raduje prije svega djecu koja su ponovo pokazala da se trud i rad zaista isplati, a isto tako lokalna samouprava pokazuje da cijeni ono što rade mladi. Ceremonija je otvorena nastupom školskog zbora osnovne škole Don Lovre Katić, predvođenim profesoricom glazbene kulture Slavicom Dadić, koji je izveo himnu, potom staru židovsku pjesmu Hava Nagila i skladbu Život je lijep iz mjuzikla Dun do Maroje. Svečanosti su osim gradonačelnika Solina, načelnika općina i ravnatelja svih osnovnih škola Solina i okolice nazočili i Tomislav Đonlić u ime Županije Splitsko-dalmatinske te saborski zastupnik Jakša Balojević kao i župnik Župe Gospe od Otoka Don Ranko Vidović.
Jako smo zadovoljni, jako nam je drago kad i lokalna zajednica se uključuje i prepoznaje one koji su zaista kvalitetni, koji svojim rezultatima ostvaruju zavidne rezultate, kao što su ovi učenici ovdje iz aktiva solinskih ravnatelja i osnovnih škola Solina, Muća, Dugopolja i Klisa. Ono što bismo željeli u županiji jest da izvrsnost zapravo dobije ono mjesto koje zaslužuje i izvrsni učenici i njihovi mentori koji ostvaruju zapažene rezultate da budu i nagrađivani. Ove godine ćemo kao Splitsko-dalmatinska županija nagraditi sve učenike osvajače državnih nagrada na državnim natjecanjima kao i njihove mentore i na takav način uz jednu promociju njih i njihovih rezultata i postignuća poslati jednu poruku koja je bitna i za lokalnu zajednicu da izvrsnost i učenici koji postižu izvrsne rezultate imaju svoje mjesto i da trebaju zauzeti primjereno mjesto i u školama. Kad sam ušao u Sabor, onda sam sebi stavio zadaću da ću pripomagati za sve oni koji su u nevolji, bilo po socijalnoj osnovi, bilo koji su teško oboljeli i da kako sa posebnim zadovoljstvom za sve one mlade, bilo da se bave sportom ili na neki drugi način, da ih pripomažem. Plesni studio Gita uljepšao je svojim scenskim nastupom ovu svečanost, a gradonačelnik Solina Blaženko Boban uručio je prve nagrade najboljim učenicima Solina, Klisa, Muća i Dugopolja. Ja sam učenik osnovne škole Don Lovre Katić, 7. razreda. Dobio sam nagrade za biologiju, povijest te Smotruća More i Udina Šolti. To me jako veseli i motivira me za daljnji rad i trud, te nadam se da ću tako i nastaviti, upisati pravu školu. Osvojila sam nagradu za sudjelovanje na županijskom natjecanju. Moja mentorica je Hrvatka Kuko. Jako sam ponosna što sam ostvarila takve rezultate i zahvalna sam svojoj mentorici što me tako dobro pripremila. Mislim da je dobro što se učenici nagrađuju i mislim da se ovakva tradicija treba nastaviti. Ovogodišnja dodjela priznanja odvijala se pod geslom Ja sam tvrđava koja se ne predaje. Podijeljeno je 107 priznanja najboljim učenicima osnovnih škola Solina, Klisa, Muća i Dugopolja, a uručena su i priznanja sportašima, točnije najuspješnijim ekipama osnovnih škola koje su se natjecale u košarci, nogometu, odbojci, rukometu i stolnom tenisu. 24. godišnjica osnivanja ove slavne brigade kroz čiju je postrojbu tijekom ratnog puta prošlo preko 7900 pripadnika, od kojih je 88 smrtno stradalo, obilježena je paljenjem svijeća i polaganjem cvijeća na centralnom križu i na groblju hrvatskih branitelja na Lovrincu. Uz brojne škorpione i njihove suborce, predstavnike udruga udovica i udruge roditelja, počast poginulim hrvatskim braniteljima došli su odati i župan Splitsko-dalmatinske županije Zlatko Ževrnja, izaslanici gradova Splita, Trogira, Omiša i Solina, izaslanici općina Šestanovac i Dugopolje, kao i mnogi drugi. Protokol je vodio pripadnik 114. brigade, bojnik Petar Kačunko, koji je istaknuo kako branitelji nisu zaslužili status koji danas imaju. Sjećam se tih mladića i tih djevojaka koji su s toliko ponosa s krunicom oko vrata stali na branik domovine, branili je i obranili i mislim da nisu zaslužili ono gdje jesu danas. Kačunko se prisjetio i vremena stvaranja Hrvatske države, te dodao kako je žalosno da se danas na marginama društva nalaze upravo oni koji su je stvarali. Nažalost, na marginama Hrvatske države, stvaratelji Hrvatske države, a Hrvatska država u kojoj nisu zadovoljni oni koji su je stvarali, ne može biti sretna. Župan Zlatko Ževrnja istaknuo je kako se molitvom te činom paljenja svijeća i polaganja cvijeća odaje počast i poštovanje svim onim braniteljima koji su branili i stvarali našu domovinu i kojima dugujemo duboku zahvalnost. Sjećamo se tog vremena početaka velikosrpske agresije, četničke agresije, agresije takozvane JNA na samostalnu Republiku Hrvatsku, da su ti mladići goloruki, samo s krunicom oko vrata, sa velikom voljom, sa svojim jednim silnim, hrabrim hrvatskim srcem krenuli u oslobađanje Republike Hrvatske. Ovom prigodom župan Splitsko-dalmatinske županije dotaknuo se i trenutne situacije u kojoj se branitelji nalaze u Hrvatskoj. Svjedoci smo svega ovo što se događa zadnjih mjeseci u našoj domovini, ali i ovi neki prethodnih godina kad se ta velika žrtva
stavlja na marginu svih nekakvih društvenih zbivanja, da se ti ljudi omalovažavaju, da se nekako nazivaju nekakvom privilegiranom društvenom skupinom i tako dalje, što je apsolutno netočno. Prije samog početka službenog protokola, kao i prije 24 godine, pripadnici prve bojne 114. brigade, takozvane škverske bojne, okosnice stvaranja ove legendarne brigade, krenuli su iz svog prvog zapovjedništva u Škveru u park hrvatskih mučenika na spomen obilježje položiti cvijeće i zapaliti svijeće za sve poginule i umrle hrvatske branitelje. Na samom kraju protokola služena je sveta misa u crkvi Svetog Ante na Poljudu, nakon koje se nastavilo druženje sudionika u domu Hrvatske vojske u Lori.